Evo, kao što je glasnogovornik vlade najavio, dakle, moramo i želimo obavijestiti javnost o događajima koji su vezani za sustav socijalne skrbi, nažalost opet sa žaljenjem. Moram istaknuti da smo jutros imali jedan, ja ću ga nazvati prema sadašnjim podacima, incident u Centru za socijalnu skrb u Ivanić gradu, gdje je nezadovoljni korisnik počinio određen napad koji je imao za smisao napad na socijalne radnike. Na sreću, koliko imam informacija, trudom zaštitara, odnosno zaštitarke, taj napad je spriječen i nije se dogodio. Međutim, da bi reorganizirali, da bi ga učinili boljim i da bi napravili tu točku preokreta u kvalitetniji sustav u budućnosti, moramo svi aktivno sudjelovati u tome. Svi akteri na ovom području moraju biti aktivno uključeni kako bismo promijenili sustav. Želim zaštititi fokus korisnika, želim zaštititi sve one korisnike koji se nalaze u sustavu socijalne skrbi, neovisno da li se radi o skupinama starijih, nemoćnih, djece, ali želim zaštititi i vrlo jasno uputiti poruku da svi moramo stati i da će ministarstvo stati iza svih radnika koji vrijedno rade u sustavu socijalne skrbi.